Svi državni službenici i namještenici do nedjelje će dobiti 1250 kuna. Regres će biti isplaćen i on se isplaćuje danas, u toku dana su krenule već isplate. Dan nakon redovite sjednice vlada je na telefonskoj sjednici prihvatila nacrt dodatka kolektivnog ugovora koji je sa sindikatima potpisao Božo Petrov. Kolektivni ugovor za državne službenike i namještenike vrijedi do 1. kolovoza 2017. godine, dakle jedno vrijeme gdje ćemo moći u miru kad se formira vlada pregovarati o potpisivanju novog kolektivnog ugovora. Božo Petrov je u ime vlade 6 mjeseci pregovarao sa sindikatima, ali otkazivao sastanke. Ugovori prava državnih službenika produžuje sada kada vlada ima sužene ovlasti. Ugovor bi se nakon isteka automatski produžio 3 mjeseca, kaže bivši ministar, dovoljno da pričeka novu vlast. Ovo što je sada vlada napravila je opterećivanje proračuna neke buduće vlade i pitanje je da li to ta vlada ima pravo. Vlada se obvezala isplatiti 75 milijuna kuna regresa za 60 tisuća državnih službenika i ostavila otvorenu mogućnost za isplatu božićnica. No ja tu ne vidim ništa, apsolutno ništa sporno u svemu tome. Pa mislim, isplaćujemo i plaće. Ono što se nastojalo barem da se regulira taj status, onaj dio koji nije bio dovoljno reguliran, to je po pitanju regresa. Ne smatram spornim. Pojedini ministri tumače da moraju paziti što rade tek kada se objavi odluka o raspisivanju izbora. Pravni stručnjaci smatraju da su im sužene ovlasti od izglasavanja nepovjerenja predsjedniku vlade i njegove ostavke. Od tog trenutka trebala se vlada početi suzdržavati od ovakvih poslova, preuzimanja obveza, od imenovanja, od predlaganja zakona itd. I mislim da je ovih preko mjesec dana u osnovi dosta sporno. Pa bilo je nekoliko odluka koje je definitivno trebalo izbjeći i bez kojih je mogla. Ova sama po sebi nije zbog toga što bi ne donošenjem takve odluke zapravo otvorila se mogućnost da nastupi veća materijalna šteta. Na prekoračenje ovlasti smatraju vladu bi treba upozoriti Ustavni sud, koji o svemu šuti. Pa tako nema odgovora ni na naš upit. Iduću vladu sada čekaju teži sindikalni pregovori. Sindikati već sada najavljuju kako neće tražiti veća prava, ali na odricanja više neće pristati.